Tijekom svog predsjedničkog mandata Zoran Milanović vodio je jednu vrstu kampanje, tvrdi novinar Zoran Krešić, koji je ipak očekivao kako će Milanović osnovati neku novu političku opciju. Ali očigledno su se odlučili prije svega i on i dakle, njegova matična stranka SDP da je on njihov glavni igrač, rekao bi politički teškaš koji jedino može ući u ring sa Andrejem Plenkovićem. Andrej Plenković je s druge strane najznačajniji, najizrasliji hrvatski političar u Hrvatskoj, dakle koji je međunarodno, ja bih rekao, ima najveći kredibilitet. S te strane bi ovi izbori čak i bili dosadni da se nije uključio gospodin Milanović. Dakle, ulaskom gospodina Milanovića cijela kampanja se ozbiljila, dobili smo dva politička pola, rekao bi da se ujedinila ljevica, a možda će se čak još više ujediniti desnica. Bez obzira na odluku Ustavnog suda koji je Milanoviću zabranio kandidaturu, SDP je postigao ono što je htio. Prezentirali su svoga kandidata, ljudi, odnosno javnost sada zna tko je on i ako SDP osvoji većinu u Hrvatskom saboru nakon izbora, vjerojatno, odnosno gotovo sa 100% sigurnošću mogu reći da će to biti, da će mandatar biti Zoran Milanović. HDZ ima svoje adute, naravno, ima nekakav vidljivi, opipljivi isto tako položaj u hrvatskom društvu, ima one ljude koji već godinama daju povjerenje Hrvatskoj demokratskoj zajednici i kojima mogu prezentirati dakle, rezultate koje su postigli ovih nekoliko godina. Ono što je na neki način bio šok, pozitivan šok, PR-ovski i svakom mogućem drugom smislu. Dakle, odluka gospodina Milanovića je apsolutno privukla pozornost sviju, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj regiji, pa rekao bi i svijetu, jer svjetski mediji izvješćuju o tome da se predsjednik kandidira za premijera. I, dakle, uspio je u tom prvom naumu, čak i ova odluka Ustavnog suda koju on također žestoko komentira, ide njemu u korist. Kampanja je ipak duga, dakle, mjesec dana će ona trajati. Lucović dodaje kako je sada najvažnije da se ne stvara dodatna podijeljenost u hrvatskom društvu. Građani će odlučiti tko će biti nova, tko će sastavljati novu vladu i to će biti jednostavno točka na i cijelom ovom procesu. Koliko god se događalo nekakvih kontroverznih stvari, koliko god bilo zanimljivo ili nezanimljivo gledati ovo sve, građani su ti koji odlučuju i koji daju povjerenje. I kako oni budu htjeli, tako će na kraju biti, a političari naravno moraju predstaviti svoj program i ono što se traži od njih. Kada je riječ o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Krešić je mišljenja kako Hrvati neće izgubiti ni sa jednom opcijom koja pobjedi u Hrvatskoj. Ali tu ipak dajem ipak neku vrstu također prednosti gospodinu Plenkoviću koji je zbog svojih utjecaja, zbog svojih veza unutar Europe i dakle međunarodne zajednice ima daleko veće mogućnosti biti potpora i Bosni i Hercegovini, ali i Hrvatima u BiH. Zaključuje kako su na izborima uvijek moguća iznenađenja, ali je mišljenja kako će hrvatski birači prepoznati sve što je radila vlada Andreja Plenkovića u vrlo teškim vremenima inflacije, koronavirusa i sukoba u Ukrajini.